Top Radio Top Music Desk. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Commencing countdown, engines on. Check ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You really made the grace, and the papers want to know who should you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in the most peculiar way. And the stars look very different today. For here am I floating in a tin can, far above the world. Planet Earth is blue, and there's nothing I can do. Miles, I'm feeling very still, and I think my spaceship knows which way to go. Tell my wife I love her very much, she knows. Ground control to Major Tom, your circuit's dead. There's something wrong. Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear? Am I sitting in a tin can, far above the world? Planet Earth is blue, and there's nothing I can do. Music Desk. Space Oddity, pjesma koja je bila soundtrack spuštanja na mjesec davne 69. kasnije je postala stvar bez koje ne može proći ni jedna dobra playlista. Koliko je pjesma genijalna govori i činjenica da ima preko 240 službenih kavera, a i Top Music Desk je dobio svoj kaver, i to zahvaljujući Borisu Štoku i Darku Terlaviću. Hvala vam i dobrodošli. Hvala tebi na pozivu.
Vidiš, nisam znao za ovaj ni podatka na YouTube-u, ni za sljetanje na mjesec, ali znao sam za David Jones. Imali su čak praznovjere na BBC-u, nisu prije i tijekom sljetanja htjeli puštat pjesmu zbog onog fatalističkog malo teksta, ali onda kad su sletili, onda su je pustili, onda je bilo sve dobro. Dobro, on je pogubio se u svemiru, je tako. A nisu htjeli da se to dogodi, ni Armstrongu, tako da su rekli ok, puštamo poslije kad sretno slete. Od svih Bowievih pjesama, Space Oddity, imaš neku posebnu ljubav prema njoj? Pa zapravo, ja najviše od njega volim 90. opus, Hidden Hours i tako, ali ovo je bila jedna prilika gdje sam pjevao, odnosno glumio sam u predstavi kazališta, mislim da su lutke, nisam siguran, Mario Kovač je vodio. A, super. U Smiljanima i glumio sam Nikolu Teslu, vjerovali ili ne, i oni su htjeli da u toj predstavi povodom njegove obljetnice smrti, ja mislim, pjevam nešto Bowie-a, pošto je Bowie glumio Nikolu Teslu u filmu. Mm-hmm. I onda sam odlučio se za tu pjesmu i eto, ona je postala u biti nezaobilazni dio opusa na mojim koncertima, u biti biseve zatvaram s ovom pjesmom i ispalo je da to ljudi jako vole, meni to paše, ja volim čovjeka biti, u biti volim biti Bowie na tih 3 minute, evo to je super. Pusti li njegova stvar koju nikad ne bi otpjevao, ne bi se usudio otpjevati? Ma kako da ne? Pa zapravo i ovo je vrlo škakljivo. Mislim, pjevači poput Bowie-a ili ne znam, takvih veličina, ne možeš doći ni blizu. Znači, jedino što možeš izvesti neku svoju verziju te pjesme u nekom ambijentu i nada se da to neće nitko ko je vlasnik njegovih publishing prava ili neko pogledati iz familije i reći šta je ovo, ne. Ali, kažem, okej, tu i tamo se uživiti, biti David Bowie na par minuta. Naravno, mislim da je to san svih nas, neovisno o tome da se bavimo glazbom ili ne, ali bar onako znaš za Halloween ili maškara nešto. Da. Koliko je utjecaj Bowie imao na tebe? Što si naučio od njega? Pa Bowie je, mislim, senzibilitetom, onako ekspresijom, ti si pjevačica pa znaš o čemu pričam. Ta boja, taj neki naglasci kad pjevaš te melodije, valjda su mi ostavile traga. Iako na mene najviše, mene su najviše formirali pjevači tipa Jeff Buckley i grunge, Eddie Vedder i tako, sad koliko to ljudi poznaju, ne poznaju, ali sve ti to ostavi nekog traga baš u tim godinama kad odrastaš, kad počinješ pjevati, tražiti neki svoj izraz, ali mislim da zapravo svaki pjevač, pogotovo na hrvatskom, mora naći svoj neki izraz i to mora biti totalno prirodno i mora ti doći prirodno, ne smiješ ništa silit, nikoga ponašati. Tako da ti ljudi jesu vjerojatno tu negdje u pozadini, ali kad radiš svoje pjesme, melodije, kad ideš pjevat, to izlazi iz tebe, to ne možeš silit. Čim ti kreneš nešto fejkat sa ustima i to ne može biti dobro. Ne? Tako da, nezahvalno je pjevat obrade, uvijek si uvjerljiviji kad pjevaš na svom jeziku. To je moje mišljenje, evo, kao pjevača. A dobro, i to je tvoj feeling, iako da, baš primjećujem da nekako ove moderne generacije sve više pjevaju na engleskom i onda kad dođe situacija da trebaju svoju, mislim, autorsku ili stvar na hrvatskom otpijat, onda kao da ne zna više otpijat na hrvatskom. Znaš, ono, izgubi se ta fraza, jer fraza nije ista u engleskom i hrvatskom jeziku. Tako. I onda šta ćemo onda? Ti si krenuo u Kvazaru, bend jednog galaktičkog imena. Alt rock je tad bio tvoj neki sound. Alt rock, to još nisam čuo. Da. Ali, okej, da, mi smo bili nadobudni dečki iz Rijeke koji smo htjeli nešto drugačiji zvuk. I Filip, Frank i ja smo radili više manje sve. Poslije su se neki pridružili, dečki su se mijenjali. Ali da, krenuli smo sa orkestracijama i taj bend me, orkestracije elektronike, i imali smo prvu pjesmu, prvi single, pjesma Ti, koja je odmah bila nacionalni hit, koja nam je otvorila puno vrata. Poslije je bila i kao špica serije Novine, u prvom hrvatskom proizvodu. Uglavnom, ostavila je neki taj, ajmo reći, kultni status. I mene je formirala i ko pjevača ta grupa, i ko frontmana, i ko autora, i kod ljudi se, onako, ajmo reći, registrirao taj zvuk,
taj glas. Dosta me ljudi uspoređivalo normalno sa Urbanom, Masimom, jer im je to slično tu negdje. Ok, Kvazar je krenuo, prosvirali smo sve i svašta, jedno lijepo iskustvo odrastanja i čovjek dobije to neko zadovoljstvo, taj neki feedback publike, realizira se kao, ajmo reći, glazbenik, ne. Ti si nakon Kvazara zapravo krenuo u jedan ono, pop fusion projekt. To nije bilo nakon, ako misliš na Manofon, da. To je bilo za vrijeme. Za vrijeme, da, 2008, ali tako? Tako je, to smo, znači radi se o bendu, projektu Manofon, koji je kratkog vijeka bio, ali moj prijatelj Vedran Križan, inače stalni član Neno Belani Fumens već 30 godina skoro, u slobodno vrijeme, mimo naših vlastitih bendova i tako, igrali smo se u Dnevnom boravku i sa prijateljima smo napravili praktički sešane koji su onda postali dva albuma, Manofon, jeli? Ali to je bilo kako vijek, mi smo malo svirali live, to nismo od toga očekivali. Negdje sam pročitala zapravo da je taj projekt krenuo zbog želje da radite glazbu koja je drugačija od vaših matičnih bendova u tom trenu. I sad, bez obzira na brojne svjetske primjere neke žanrovske fluidnosti, čini mi se da i dalje postoji potreba da se glazbenike etiketira kroz jedan žanr, ono, mediji su posebno uzbuđeni oko toga. E sad, koliko je to ograničavajuće za tebe i za tvoje stvaralaštvo? A mislim, pretpostavljam i da sad malo drugačije razmišljaš nego prije 15 godina. Da, dugo sam već u ovom poslu, iako nisam možda velika, ne možda, nisam velika zvijezda i ljudi ne znaju koji ne prate tu muziku, ali stavati okvire autore, izvođače i pjevače je dosta nezahvalno. Ja sam mišljenja da, premda nisam glazbeno obrazovan i moje, ja ne znam zapravo svirat ništa, na badam gitaru samo, ali vokalno sam prilično doma, ja imam reći, znam šta radim. Mislim da, znaš, imaš široku lepezu stilova, to je sve u biti muzikalno i pitanje forme, aranžmana i produkcije. Naslušan sam i puno se toga snimalo i zapravo da li je nešto žanr ova ili žanr onaj, nije nužno bitno. I, ajmo reći, i Metallica je pop glazba, to su kitice, refreni. Uh-huh. A, međutim, naravno, kad te neko pokušava staviti okvire, to je samo zbog toga što razumije to. Pa je tako. Al, da, nije lijepo, ali ja sam se prestao time. Ja sam dobio porine za album alternativne glazbe. Uh-huh. To naravno nije alternativna glazba kako ja doživljavam, ali nije ni pop glazba. Ja to sve shvatram kao glazbu. Znaš, i Josipa Lisac, s kojim sam imao jedno lijepo iskustvo i radili smo, isto smo dobili i nagrade neke i tako. Žanrovski se to prođe sve i svašta. Znači, ta glazba funkcionira ovako akustično, u bendu, elektronika, kako god. Kako god se to uzme, može se izvesti, ne? Koliko ti ta priznanja znače? Evo, spomenuo si Porin, znači imao si EP, pala je nominacija za Porin, onda zapravo za prvi svoj album si dobio Porina. Koliko su ti ta priznanja u tom trenutku bila vjetar u leđa i nekakva potvrda da si na dobrom putu kao izvođač? Pa tražiš, s obzirom kad sam krenuo, znači zašto sam iz benda, krenuo sam solo te 2017. 2018. i odmah sa prvim albumom su se tegle te nominacije i dobio sam te porine i to je bilo lijepo jer, kako bih rekao, odmah medijski i publici i kolegama i urednicima, znaš i sama koliko je to bitno, postaneš poznat i otvoren si. Oma dobiš nekakav pedigre da je to nešto kvalitetnije i nastaviš raditi. Meni je bilo vrlo to bitno nakon Kvazera koji je bio na glasu kao ono dosta i nagrađivan i kvalitetan bend i taj zvuk. Htio sam nastaviti u tom, na tom nivou i mislim da sam to uspio sa evo Darkom Terlevićem s kojim radimo od početka. Mislim da dobro radimo i općenito imam tu sreću da radim sa odličnim glazbenicima. To je nekako najvažnije. Tako je, bez njih
Nisi ništa. Dobar, pamtim tvoj nastup na Poranu, ne znam koje je to godine bilo, nije ni bitno. Ja se samo sjećam da kad si izašao na scenu, da sam pomislila ono, napokon da frajeri zaplešu na pozornici. Mm. Znači, ono, to sam viđala do sada, ok, hladno pivo, gobac kad oni krenu i gobac kad se na Poranu penju na one ljestve neke na scenografiju. Jesi doma ko klinac skidao koreografije velikih faca ili je tvoje kretanje nekako prirodna reakcija na glazbu? Moje kretanje je prirodna reakcija u tom trenutku. Nikada nisam ništa vježbavao. Ja mislim da je to nemoguće, barem u mom smislu. Znači, prezentiraš sebe, svoju glazbu. Da, ako misliš na Porin 2018. u Splitu, mislim da je bilo. Da sam se raspleso. Pleso sam i sljedeći puta. Ali ovaj, na svim koncertima se dosta pleše. Uglavnom, meni je to prirodno, to je neki adrenalin koji pokrene i mislim da ja se tako ugodno osjećam. Gledaj, ja sam odgojen na onom Dave Gainu i takvim pjevačima, oni se kreću, meni je to normalno. S obzirom na barsku stolicu koju si tražio za ovaj akustični setup, sad ćemo vidjeti kako ti ide sjedanje. Boris Štoki, predajem se tebi u Top Music Desku. Top Music Desk. Skrivena mladosti moja, otkri mi se ja. Pamtim svaki tren, bar mali dio nas. Više ne osjetim ništa, ruke kota još imaju tu naviku da zagrlim te. Skrivena mladosti moja, i predajem se tebi. Uda nosiš me, mada stotinu još lica dijeli nas. Čuvam te u sebi, u izgubljen. Koji stotinu još slika tvoje ja. Nas prolazi u trenu, noćima ja još imam onu naviku sanjati te. Možda tražim te na krivim mjestima, jer kažu da zabranjene pjesme sad daleko su, znam. I predajem se tebi, uda nosiš me, mada stotinu još lica dijeli nas. Čuvam te u sebi, u izgubljen. Koji stotinu još lica tvojih ja. I predajem se tebi, uda nosiš me, mada stotinu još lica dijeli nas. Čuvam te u sebi, u izgubljen.
koji stotinu još slika tvoj i ja. La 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 la. Music Desk. Boris Štoki, akustična verzija pjesme Predajem se tebi. Sviđa mi se baš nekako i u ovom ruhu neka druga dimenzija pjesme izašla van. Darko koji te prati na gitari i vokalu je jedna polovica Dua The Seeds koji su nam već bili u Top Music Desku. E sad, je li riječka ekipa najbolja ekipa? Imate neki pakt da se svi držite zajedno? Ili spomenuo se i Vedrana Križana. Je. Pa mislim da trebaju ljudi podržavati jedni druge i riječka glazbena scena nije više možda što je bila nekada, ali... Ali dalje je jaka. I dalje je jaka i trebamo se podržavati. Stiže novi album, uskoro ćemo čuti stvar s kojom si ga najavio. Album se zove Tri, to me malo podsjetilo na Adele i ove njene brojčice. Na albumu je jedan cover, George Michael, Jesus to a Child. Zašto baš ta stvar? To je verzija nastala u live izvedbi sa orkestrom povodom obljetnice smrti Ivice Vrkića, radijskog urednika i svima nama dragog prijatelja iz Rijeke. On je volio George Michaela, a mene su zvali da izvedem tu pjesmu sa orkestrom. Toliko nam je bilo svima dobro, meni se svidjela i drznuo sam se, evo, i George Michaela pjevati. S obzirom kako si otpjevao Bowie, ja mislim da će Michael isto doći u taj visoki rang kako ti leži Bowie. Spomenuo si i suradnje, surađivao si sa mnogim jakim imenima, Josipa Lisac, Matija Dedić, Meritas, Jaja iz Jinxa, Mrle, Ivanka. Neću te pitat koja ti je najdraža jer to se ne govori, ali što ti je kod suradnje najvažnije? A mislim da ima smisla da se vokalno spojiš i da pjesma dobije jedan novi moment. Evo, da dobije jednu dimenziju koju ne bi dobila da si samo ti izvao. I ponekad je dobro da kreneš raditi sa nekim drugim pjevačem, onda izvuče još nešto pak treće iz tebe na toj pjesmi. Kad smo kod trećeg, album 3, obavezno bacite uho. Pjesmu još jednom zagrebačka publika imala priliku čuti na tvom koncertu nedavno u Zagrebu. A sad ćemo i mi. Hvala još jednom što ste došli i pratimo vas i dalje. Hvala tebi na pozivu. Top Music Desk. Tvoj pogled ne govori ništa, ko da ostali smo gledat se bez riječi. Ti dugi prsti prolaze kroz kosu, samo šutimo i čitamo si misli. Ako zagrliš me još jednom i ne puštam te iz ruku, to je najmanje što mogu zauvijek. Smo jedno i kad oči te ne vide, da osjetim te u sebe, ostani. Gledam jata što odlaze put juga, ko da krenuli su nepoznato sutra. I ova kiša i rujan što je blizu, možda zauvijek
ispratit će svijetu. Ako zagrliš me još jednom i ne puštam te iz ruku, to je najmanje što mogu. Za uvijek smo jedno. I kad oči te ne vide, da osjetim te u sebe. Ostani. Možda ovaj komad neba za nas bude svjetlo, što ispunit će mrak. Neka ovaj komad neba za nas bude svjetlo, što ispunit će mrak. Ako zagrliš me još jednom, ne puštam te iz ruku, to je najmanje što mogu. Za uvijek smo jedno. I kad oči te ne vide, da osjetim te u sebe. Za uvijek smo jedno. I kad oči te ne vide, da osjetim te u sebe. Ostani. Top Radio, Top Music Desk.